Iz prizemlja, gdje je nekad bila smještena u maloj prostoriji L oblika, kuhinja se seli u drugi dio stana gdje je rušenjem pregradnih zidova dobiven otvoren prostor od 44 kvadrata. Obitelji je sada potreban veći zajednički dnevni prostor koji će obuhvatiti dnevni boravak, kuhinju i blagovaonicu. Namještaj za blagovaonicu i dnevnu sobu klijenti zadržavaju, a kuhinja se projektira od nule. Pa pogledajmo što se sve nudi. Bitno je dobro upoznati želje klijenta i njegove potrebe, a tek zatim sve odabrati. Rušenjem zidova objedinjeni su nekadašnja dječja soba, hodnik i dnevni boravak. Stare podne obloge u cijelom su stanu zamijenjene hrastovim parketom. Kuhinju tek treba odabrati, no ovoga puta klijenti ne žele standardnu, modernu kuhinju. Stilske kuhinje svojim dizajnom zbog profilacija na frontama, ukrasnih završnih letvica na vrhu te detalja poput ručkica i stilskih aparata podsjećaju na starinske kuhinje, no svojom funkcionalnošću i novim materijalima prilagođeni su modernim vremenima. Klijenti su izrazili želju za stilskom kuhinjom. Imamo na raspolaganju velik prostor koji nam omogućuje i smještanje kuhinskog otoka. Od nekoliko stilskih kuhinja koje smo pronašli, odlučila sam se za ovu varijantu, no samu boju, materijale i keramiku tek trebamo definirati. I kod gotovih kuhinja ostaje otvorena mogućnost biranja boja, vrste radne ploče kao i ručkica i aparata. Prema odabranoj kuhinji krećemo s bojanjem zidova duluksovom bojom, koja se lako održava jer omogućuje pranje. Kad je sve spremno, može se početi s montažom. Ograničenja u ovoj kuhinji nema mnogo, no vlasnici nisu željeli radnu plohu otoka od istog materijala kao i ostatak radne plohe, što i nije najsretnije rješenje. Velikoj obitelji pomogli smo da osmisle kuhinju u kojoj smo se u mnogo čemu morali prilagoditi zadanim uvjetima. Na samom kraju smjestit ćemo nužno potrebne dekoracije i kuhinska pomagala i sve će biti spremno za kuhanje i uživanje. Nekoliko ružičastih detalja idealno će se uklopiti u ženstvenu prostranu kuhinju i obitelj napokon može uživati u novom domu koji sada omogućuje komunikaciju svih dnevnih prostora. A središte doma postala je kuhinja.